Evo tak, vidite ljudi naš. Evo. Ovo je lijepo bajak, lijepo baliko. A ovo ću malo tuži onaj snimiti. Ima evo ova ruža ovdje. Evo, grb. Vi, a. Ovo je kuća. Evo ona veretka zelena. Evo. Evo dole žulje. Jest. Ovo je lijepo, ja bi ovo kupali što je fina. Čekaj, falo, da još falo. Da. I da snimim kako vi malo tu uči. Motor sad i truba sad. Eto.